U naselju Barice u mjesnoj zajednici Poračić započeti su radovi na asfaltiranju dionice puta, a na zadovoljstvo 15-ak porodica, uglavnom porodice iz Podrinja, koje su nastavile svoj život na ovom području. Nakon rasvjete, uskoro će dobiti kvalitetno uređeni asfaltiran put koji će olakšati putnu komunikaciju. Ono što je meni posebno drago što želim ovom prilikom istaći, ovo je naselje koje su naselili većim dijelom ljudi koji su došli iz Podrinja i Srebrenice, koji su nastalno naselili na našim krajevima i većina tih naselja su bila infrastrukturno zapuštene, bez rasvjete, bez asfalta. Danas je 12. juli, jučer smo bili u Srebrenici. Mislim da je ovo jedan od načina kako možemo pokazati poštovanje, brigu prema ljudima koji su preživjeli tragediju. Dakle, ovo nije nikakvo štimanje bilo, slučajno se to pogodilo, ali mislim da je ovo poruka naše lokalne zajednice da se osjećamo sa svim što su prošli, da želimo poslati poruku da ih smatramo jednako vrijednim, jednako važnim i da smo ih prihvatili obje ručke kao članove naše zajednice i da jednostavno želimo graditi bolji život sa porukom mira, sa porukom poštovanja drugog i drugačijeg i sa željom, kako ste rekli jučer, ovaj rejs, da pravda bude osveta, dakle ne očekujemo ništa više ni manje. Ja vjerujem da ako pregledamo lokalne sredine i ako svako uđe u to, poput naše Mosorovac, Bokavić i Puračićevo, imamo ovakva naselja, ja mislim da su prve sjelice zasjale u takvim naseljima u mom mandatu, što mi je jako drago. I evo smo u jednom naselju koje polako dobiva sve elemente, konfiguracije, konstrukcije jednog civiliziranog prostora za život. Ovdje ostaje možda jedan najveći problem, vodosnabdijevanje. Puračić inače ima problem i sam centar grada i na tome se i takako mora raditi. To je onaj problem gdje mjesto i ulogu mjesnih zajednica, komunalnog preduzeća moramo rješavati. Radimo na tom projektu. Svake godine smo nešto ovdje uradili. Pomalo rasvjete, malo asfalta. Jednostavno želimo poslati poruku da ljudi nisu zaboravljeni. Ovo je dio kampanje na 20 lokacija gdje se radi i meni je drago da smo evo prvi dan na jednom ovakvom radilištu, ne 12. dan nakon obilježavanja godišnjice u Srebrenici. Dakle, ovo je neki spontani splet okolnosti koji evo sam želio obilježiti, popićemo kaficu sa mještanima i vidim da ljudima to znači. Evo, ako ima nečega lijepog i najljepšeg u ovom poslu koji radim, to su situacije ovakve kada ste jednostavno u prilici da na neki način mijenjate konfiguraciju terena, da mijenjate život jel, ljudima i djeci. To je nešto što je općina Lukavac uradila. Evo, mislim da će i starosjedioci općine Lukavac složiti se da ovakvi projekti su bitni i da ćemo ih zajednički podržati. Ja sam Selmović Hota, ja sam iz Podrinja, prognanica, izbjeglica. Ja živim ovdje 21 godinu. Zahvaljujem se načelniku i njegovoj ekipi da ih nije. Ovdje niko za nas on nije znao dok nije načelnik ovaj došao. Puno im hvala, uradili su nam rasvjetu, sad asfalt, pa ako bude i vodu čine urad, da budu zdravi, živi i roha sa svim porodicama, dosta su činili za nas. Hvala im. Prognanik sam iz Podrinja, ovdje smo 2000. Nikad nas nije niko obišao. Hvala načelniku Deliću kako je došao na vlast. On nas je oblazio, nasipao na pus, slao. E sad je došao da nam asfaltira, puno mu se zahvaljujemo. Anel Osmanović, njemu se puno zahvaljujem i on se bori za nas, trudi. U mjesnoj zajednici se dešavaju puno značajnih projekata. Jedan od njih je, upravo ste ga naveli, znači asfaltiranje puta u zaseoku Barice. Znači evo, ovi ljudi ovdje su prije 25 godina došli, nastanili se i to je sad jedan fin zaseok koji broji oko 13-14 kuća sa pretencijom da ljudi i dalje žele ovdje da dođu. Tako da evo, asfaltira se putna dionica u iznosu od 350 metara, što je za mjesnu zajednicu stvarno veliki podvig. Naravno, u mjesnoj zajednici puno njih očekuje asfaltiranje drugih zaseoka, ali moramo biti svjesni u kakvoj situaciji se nalazimo, kakva nam je ekonomska situacija, tako da sve to će doći na red, ali evo, moramo biti strpljivi i čekat pravi moment, ali ja se nadam i sa ovom upravom i gradskom upravom u cijelosti, znači smatram da će to jako brzo doći u realizaciju. Pored rasvjete i uređenja puta u ovom naselju nastojeće riješiti i problem s nadbijevanjem mještana pitkom vodom. Vijeće mjesne zajednice Puračić pored ovih radova vrši pripreme za održavanje tradicionalnog poračkog vašara.